Gradsko društvo Crvenog križa Zagreb uslijed pojave koronavirusa te posljedica potresa u gradu Zagrebu uz pomoć volontera pruža pomoć nemoćnim i kronično bolesnim građanima. Kroz program Dobrosusjedska pomoć pomaže se korisnicima koji ne mogu sami obaviti kupnju osnovnih životnih namirnica, higijenskih potrepština ili lijekova. Tu uskaču naši volonteri koji na poziv za njih to odrade. Posebno se intenzivirala dobrosusjedska pomoć tijekom ove krize uzrokovane pandemijom novog koronavirusa, gdje zapravo je bilo preporučeno starijima i nemoćnima te osobama ugroženog zdravlja da ne napuštaju svoje domove, te smo za vrijeme prvog lockdowna koji smo imali u Republici Hrvatskoj preko 60 takvih dobrosusjedskih pomoći radili dnevno sa preko 1000 volontera koji su bili aktivni na terenu, na čemu im od srca zahvaljujemo. Trenutno Crveni križ grada Zagreba u ovom programu ima aktivnih 23 volontera i 17 korisnika. Volonteri su prošli potrebnu edukaciju, a na raspolaganju im je i službeno vozilo te zaštitna oprema. Naši volonteri su educirani, dostupna im je sve zaštitna oprema kako bi taj posao obavili. U suradnji sa zagrebačkim ljekarnama naši volonteri imaju i prioritet pri izdavanju lijekova za starije i nemoćne osobe, tako da ne čekaju u redu i kako bi taj lijek došao što prije do samoga korisnika. Također naši su volonteri obilježeni i svakom korisniku je najavljen naš volonter, tako da izbjegnemo bilo kakvu mogućnost manipulacije sa našim socijalno ugroženim, starijim, nemoćnima i zdravljem ugroženim sugrađanima. Silvija Dumić svoj život posvetila pomaganju drugima. 2018. proglašena je volonterkom godine. Radi kao medicinska sestra, a nakon napornih smjena u bolnici odlazi volontirati u Crveni križ kako bi svoje vrijeme posvetila onima kojima je to potrebno. Ponekad to nije samo odlazak u dućan ili ljekarnu. Da postoje jako puno ljudi koji jednostavno nemaju nikoga. Jako često se događa da, na primjer, neka starija gospođa ili gospodin jednostavno fizički ne može izaći iz svog stana ili je u invalidskim kolicima ili se nema tko s njom prošetati. Nama to oduzme, na primjer, pola sata vremena dnevno, a njoj to stvarno jako puno znači. Tako da naše vrijeme njima znači puno više od toga hoćemo li mi sad njima donijeti 15 vrećica punih hrane ili ćemo se s njima samo malo podružiti i praviti im društvo da nisu po cijele dane sami zatvoreni u stanu. Osobe koje se posjećuju većinom su u dobi iznad 65 godina, ali u porastu je broj mlađih koji se nalaze u samoizolaciji pa im je potrebna pomoć. Za dobrosusjedsku pomoć mogu se javiti svi koji ne mogu sami nabavljati osnovne životne namirnice. Crveni križ grada Zagreba na pozive svojih sugrađana odgovara u roku od 24 sata.